Elis Lovrić otvorila je drugu Labinu, četverodnevni festival umjetnosti i tolerancije koji će i ove godine oživjeti labinsku starogradsku jezgru. Na Torionu u starom gradu Labinu svečano je otvorena Labina, sada već poznati festival umjetnosti i tolerancije. Prije samog svečanog otvaranja za okupljene je na Torionu svirao mješoviti orkestar umjetničke škole Matka Brajše Rašana i gradski orkestar Labin. Ambasadorica ovog festivala Elis Lovrić službeno je i otvorila drugu Labinu. I vetar mi nosi, voli od mora. La voce s'apren, usta upreni canton. To pitate pravu Labinjonku, Rapčanku koja je sve što sam dobila odrastanjem ovdje i sve boje i kolori koje sam upijala i sve mirise stavila u svoje pjesme. Tako sam pisala, tako sam stvorila sve ovo i sretna sam da mogu ovakvom festivalu, ja bih nazvala skoro ljubavi, tolerancije i naravno umjetnosti, biti ta koja ga predstavlja i vodi. Festival Labina spaja ideje i stvaralaštvo različitih vidova kulture u jednu poruku, poruku tolerancije. Naglasak se stavlja i na prekograničnu kulturnu suradnju. Zadatak je profiliranje festivala Labine u jedan od festivalskih centara koji će biti prepoznat po izvrsnosti i multikulturalnosti. Suštinski ono zašto sam ja nekako započela ovaj festival jeste taj odnos, na mene je Istra jako puno utjecala da se bavim umjetnošću. Ja sam letovala u Istri, celo djetinjstvo sam provela ovdje letnje mjesece i tu sam upoznala prve umjetnike. I taj neki susret kada si klinac jako je značajan. To su neki inputi koje nosiš posle ceo život. I sada, eto, kad smo odrasli ljudi, kad se bavimo umjetnošću, prosto smo i mi poželjeli da nešto vratimo i da nešto i mi poklonimo Istri iz tog nekog sjećanja koje nosimo iz djetinjstva. I dakle, to je bio početak. U festival je uključeno 130 učenika i 20 profesora umjetničke škole Matka Brajše Rašana. Ono što jako puno znači za sve nas je da grad ovo 4 dana živi kroz umjetnost. Od glazbene, plesne, dramske, različitih aktivnosti i događaja gdje se djeca druže s eminentnim umjetnicima. Najzahtjevniji i najizazovniji zadatak festivala je privlačenje publike. Istaknuo je tako prvi čovjek grada Labina, dodavši kako se u Labinu trenutno održavaju 2 umjetnička festivala, jer pored Labine tu je i Bijenale industrijske umjetnosti. Za tako mali grad, jučer sam pričao sa našim dragim gostima iz Beograda, oni se jednostavno ne mogu načuditi gdje je ta energija i gdje nalazimo tu snagu za sve to skupo organizirati, a nama se to nekako podrazumijeva. I zato je ono što sve to skupa može održati upravo publika, ne zbog prihodovne strane, nego sve to skupa radimo zbog njihovog zadovoljstva, njihovog prepoznavanja i širenja dalje takvog odgoja koji želimo zadržati ovdje u Labinu.